stane na noge odmah. Bilo koje mjere da se pripravništvo, korporacije, zapošljavanje i sve druge mjere koje su postoje. Ovo je mjera koja ima onaj inicijalni push koji daje nekome motiv, a i financijska sredstva da svoju ideju realizira ovdje. Neće svi koristiti. Niko ne pretendira da će mi sad s jednom mjerom kompletno riješiti sve situacije onih koji su koristeći. Ja želim koji to moram pomijenati. Jedna od temeljne 400 vode, ono kod Europske unije, je skoro kretanje radnika. Ljudi se slobodno kreću po državama članicama Europske unije sa svojim kvalifikacijama, obrazovanjem, znanjem, imaju šansu konkurirati u Njemačkoj kao da su Njemci, u Portugalu kao da su Portugalci, u Italiji kao da su Italijani, a oni dolaze i dolazit će sigurno i k nama. Dakle, mi smo, još jednom koliko moramo razumjeti, u fazi onoga što se zove catching up. Mi lovimo korak. Stvarno koji su živjeli u demokraciji u zadnjih 70 godina, najmanje, razvijali se, imali koristi od članstva Europske unije, ali ovima koji su ušli prije nas. Ovo je desetljeće lovljene korak. Na ovaj način mi dajemo šansu onima koji su otišli u zadnje vrijeme u nekoj članici Europske unije, da pronaću možda neki nišu koji da se javiti. Nije taj proces odlazaka iz Hrvatske danas isti kao što je bila, ne znam, 1918. 19. 30. godina, 45. 60. pa i početkom 90. Ovo je neka druga vrsta reverzibilne migracije i zato ova mjera po meni jako dobro je korisna. Neki hoće, neki ne.